počne. Ovako, danas je 7.3. Benčo je došao, subota, je bolestan, ima grip puno. I popio je Tyler Hot, ovaj, i čaj. I pokušala sam da ga izliječim, nešto razrezao ovaj ekran. Pokušala sam da ga izliječim, kao što se vidi, malo je bolje. I mi smo u pointu. A nemoj klit kameru. Vidite, moj čovjek je lijep. I nije bolestan, divan. I ja njega volim. Moj čovjek je kino, každa uvijek više. Ja umrem od straha dok on kine. Ti kako se fino obrio. Dobro se obrio. I ja njega puno volim, a men pravi onu, kako se zove? Dva prsta. Nije dva, roga men pravi. I vidi šta on dođe, vidiš. I on je jako lijep. Ja ga volim. Pa reci da i ti mene voliš. Rekao sam. Pa nis, rekao ono. On je malo bezobrazan, znate, jer je bolestan, pa uzma fursata, malo zezna. Kupila sam novi tuš Orfli. Neki to ostane zabilježeno. Da je dobar. I ja sam čovjeka puno poželjala. I on je tebe. Moj čovjek neće ići na stranu. Hoće mi ja da se vidi.